organizirali gospođa Biserka Banković, maslinarka, gospoda iz Mive. I ja neću puno mi pričati, nego imamo jednu interesantnu prezenterku za danas, tako da evo, prepustio riječ gospođici Ajlin Orlić, ona će vas podijeti u ovu demonstraciju danas i mislim da ćete uživati. Viva! Jer upravo ono što nas danas ovdje spaja je ta ljubav prema vinu i prema maslinama. Hvala mi video gospodinu Šušku, gospodinu Mohoru na organizaciji ove degustacije, kao i Steakhouse Mu, na čelu sa gospodinom šefom kuhinje, gospodinom Nenadom Komesom. Mi danas imamo ovdje sa nama jednog mladog urbanog vinara, Bruna Trapana, koji nam dolazi iz Pule, koji je u ovu priču, u vinsku priču, što sasvim slučajno, upisao si stručni studij vinarstva u Poreču. Počinje u malom vinogradu, koji je ostavština njegovog djeda, u skromnim uvjetima danas gospodin Bruno raspolaže sa 5 hektara, Malvazije, Istarske, Chardonnaya, Cabernet Sauvignona, Siraha, treći, prvi nasadi Merlot. Zašto urbani mladi vinar? Jer budući da ima svoj vinograd u Šišanu na Božaju, on danas ima svoj vinograd u Prevagu u samom centru grada Pule, odavde je naziv mladi urbani vinar. Njegujući Malvaziju Istarsku, Ožicu Istarsku krajeva, koristivši plodno tlo crvene istarske zemlje, kao i znanja vinskih čarobnjaka, odakle potiču sorte koje Bruno počinje saditi, mi danas u Malvaziju Istarsku imamo Cabernet Sauvignon, Sirah i Chardonnay. Znamo kako je ponekad teško i kako ove zadnje sorte koje Bruno sadi, one prolaze granicu tradicije, jer ne istredno, Bruno uspijeva znanje, svojim trudom objediniti te daleke krajeve sa našom crvenom istarskom zemljom. Jer vidit ćete i danas kako jedan Cabernet Sauvignon i jedan Sirah iz Istre nisu ništa manje vrijedni, ništa manje bolji nego velika crvena vina odakle potiču vinski čarobnjaci. No, o svakom vinu ćemo poslije govoriti tokom svakog slijeda. Ali mi danas ovdje imamo i vinskog grada u ženu, imamo gospođu Biserku Živu Banković, koja dolazi s Pule, ženu koja je iznimno veliko ljubav i prema maslinama. I prema maslinovom ulju, pravilno ulje koje se danas može mjeriti sa najvećim ekstravinčarskim uljima regije. Gospođa nam dolazi iz Svetog Kirina, lokacija Pini, lokacija Šibiva, poznati maslinarski vodnjanski krug, po sastavu tla i kako lokacije, danas da je najbolja svjetska vjeričarska maslinova ulja. Zašto ime Šibiva? Šibiva je loza aleksandrijski muškarni i italijanski civilo. I upravo je na toj lokaciji nekad vazbata loza i na toj lokaciji su danas oni postavili prvih 70 stavala maslina. Danas ih ima 1100 na nekoliko lokacija, ali uvijek u vodnjanskom maslinarskom krugu. I moram spomenuti da je gospođa Biba dobila prije dva dana slavu medalju u Kašteli Lavincima i danas slavu medalju u Krasu. Thank you.
nego ovdje imamo i Šibiba Pini, sa lokacije Pini, autohtone istarske sorte Rožnjola, Karbonaca, Moražola, Buža i Lečino. Ulje vam je svježe voćnosti, miris svježe poda masline, djelomično